priznajemo povijesno pravo hrvatskog naroda na samostalnu državu. Slobodni narodi Europe i svijeta. Anno Domini 1992. Poštovani gledatelji, dobrodošli u Sliku Hrvatske. Može li Hrvatska svoj inozemni dug proglasiti ilegalnim i prestati ga plaćati? Iseljenička obitelj nakon 100 godina provedenih u Americi ponovno u Hrvatskoj. O Hrvatskoj matici iseljenika govori njezin ravnatelj Marin Knezović. Vizualni identitet Velike Britanije, Union Jack globalni proizvod. Na našu e-adresu slika.hrvatske@hrt.hr stigao nam je sljedeći tekst. Hrvatski inozemni dug bio bi legitiman kada bi ga potvrdio Hrvatski sabor ili hrvatski narod na referendumu. No budući da ni sabor ni narode nisu odobrili zaduživanje u inozemstvu, dug je apsolutno nelegitiman, što znači da je vlast sebi uzurpirala pravo zaduživanja bez odobrenja sabora, odnosno hrvatskog naroda. Hrvatska upravo zato može svoj inozemni dug proglasiti ilegalnim i prestati ga plaćati. Jer ako netko ima pravo na odluku o prestanku isplaćivanja duga, onda je to Hrvatska. Mi to možemo učiniti s još većom vjerodostojnošću od Argentine i Ekvadora, jer je kod nas posve očito da je taj dug nelegitiman. No s odlukom o prestanku otplaćivanja kredita moramo požuriti, jer nam je još malo vremena ostalo do ulaska u EU. Hrvatska može donijeti odluku da prestaje plaćati dug jedino u slučaju ako narod shvati kako je dug nastao. Zadaća znanosti i medija je da pomogne ljudima da se osvijeste i da dođu do spoznaje da dug kojim ga opterećuju nije njihov, te da ima pravo reći da odbija plaćati tuđe pozajmice. Detaljno sam pratio slučaj Argentine i Ekvadora, pa zato i tvrdim da mi možemo učiniti što i oni, ali samo pod uvjetom da se narod osvijesti te zatraži od institucija da preispitaju razloge daljnjeg otplaćivanja duga. Tu odluku mogli bi donijeti samosvjesni i odgovorni predsjednik Sabora, ravnatelj državne revizije, glavni državni odvjetnik i guverner Hrvatske narodne banke. Mi, nažalost, ni na jednoj od navedenih funkcija nemamo dovoljno odlučnu te društveno i povijesno odgovornu osobu koja bi bila kadra učiniti takvo što. Za takvu situaciju odgovorni su ponajprije hrvatski znanstvenici koji bi trebali osvijestiti narod, no koji su postali instrument nasilne politike. U studiju pozdravljam doktora Slavka Kulića. Dobar dan i dobro mi došli. Hvala vam lijepo na pozivu. Jeste li vi autor ovog teksta? Da. Gotovo nevjerojatno zvuči. Zašto tek danas čujemo za ovu informaciju? Pa ja mislim da to nije prvi put. Ja sam upozoravao u zadnjih 12 godina tako da je mogao razumjeti i najnepismeniji građan Republike Hrvatske. Bez alarmiranja i bez pretjerivanja. Ja nisam očekivao ni od crkve, ni od politike da će nešto poduzeti, međutim očekivao sam od znanosti. Međutim, znanost je zakazala. Spomenuli ste Argentinu i Ekvador. Dakle, i tamo se dogodilo da je vlada tamošnja se zaduživala bez pristanka naroda koji se oglašava kroz parlament. Točno. To je znači točno. Pravna osnova, dakle, u Hrvatskoj postoji. Pravna osnova postoji, međutim, nedostaje politička odluka. Naveli ste 4 funkcije koje su potrebne. Da, predsjednik Sabora, ravnatelj državne revizije koji može procesuirati, jer on to zna, državni odvjetnik i guverner Narodne banke. To su 4 osobe, 4 funkcije u sociologiji države koje mogu pripremiti odluku za Sabor. Kako su Ekvador i Argentina to riješili? Oni su to isto na isti takav način riješili jer su oni znali da je taj dug posljedica njihove političke oligarhije kao i naše. Čekajte, isto tako. Dakle, oni su kroz te 4 funkcije to unutar države riješili? Oni su to napravili sa vrlo brzo i sa lakoćom. Koristeći svoje organe, državne organe, svoj parlament, da u ime naroda takvu odluku donesu i oni su u roku od 4-5 godina potpuno konsolidirali stanje duga sa svijetom i unutar samih sebe. Znači, to je moguće, međutim, za tu mogućnost postoji pretpostavka da politička odluka o tome postoji. I očekivao sam ja od nove političke strukture da će to učiniti jer se njoj ne može pripisati sav dug, iako je i ona sudjelovala od 2000. godine do 2003. godine također jednim dijelom u tome. Ovo se odnosi na cjelokupni inozemni dug Hrvatske. Jeste li vi, doktore Kuliću, spremni pokrenuti jednu civilnu akciju diljem zemlje da se održi referendum i da hrvatski narod, ako nije politika u stanju to odraditi, da hrvatski narod izađe na referendum? Ta se inicijativa već dobro oformila i ona ide u tom pravcu.
Kada? U ime djece. Ne znamo kada, međutim, pretpostavka je da ta civilna inicijativa zadobije i nekakav oblik i da ima nekakva sredstva da na području Republike Hrvatske u 20 županija organizira taj proces osvješćivanja kroz prezentaciju i zapravo toga inozemnog duga i načina na koji je on nastao. To je Ja ne moguće. govorim o osvješćivanju, ja govorim o organizaciji referenduma. Referendum je moguć sa još daleko težih stvarima koje mi imamo, međutim ovo je jedan od onih koji ne bi smjeli propustiti. Hvala što ste bili gost Slike Hrvatske. Hvala i vama na pozivu. Sem Mirković jedan je od predavača na Američkoj međunarodnoj školi u Zagrebu. Kažu da je izvrstan predavač umjetnosti i da djeca veoma vole njegova predavanja. No to ćemo ostaviti za neku drugu priču. Sada nas više zanima zašto se Sem ovoga ljeta doselio u Hrvatsku. Željkica Lozo. Good morning, class. Hrvatska je Semova pradomovina, koju je dugo želio upoznati. Želja mu se ostvarila kada su on i njegova supruga Katie dobili posao u Zagrebu. Naime, Sem je već 4. generacija obitelji Mirković koja živi u Americi. Njegov pradjed Nikola prije točno 100 godina iskrcao se na dalekom američkom zapadu. He left when my grandfather was really young, I think 1 or 2. And they left to the northwest of Seattle, and they were fishermen, and they kept on. They eventually they ended up buying a boat. That was the family business. 2 brothers from different families started the boat business, and very successful. And their whole idea was to make money and come back, but the money was really too good. And they were too prosperous, and they developed a life and a family there and a culture. U obitelji Mirković jedno je stoljeće brzo proletjelo. Od svih potomaka samo je Semov otac jednom bio u Hrvatskoj. 30-godišnji Sem ima još 4 starije braće, no samo je on, kaže, osjetio snažnu potrebu upoznati svoje korijene. U tome ga je poduprla supruga Katie. We kind of discussed about taking international or going to international schools and going overseas. And I looked on the internet and I saw that they had a school in Croatia, and that was definitely my first pick. We traveled here 3 years ago, and we went along the coast, and my family back home has some Croatian roots, and so I got to really feed off of their passion and of their country, and so we said we have to come here, and we did, and we fell in love with it. Downtown part we really love, and so seeing that, it was really amazing. We just kind of kept looking at each other like, I can't believe we live here now. Nakon dolaska u Zagreb otputili su se u potragu za Semovom obitelji. Budući da je njegov pradjed Nikola rođen u Velom Ratu na Dugom otoku, to im je bilo prvo odredište. We stayed there, and it was just really amazing to when I was there, I tried to imagine what life was like when my great grandfather was there, like what where they grew food, and when they went fishing, and they talked about the tough time about having water and droughts and that stuff. So that was just really. It was just. It's different just to be there, and then to think about those types of things before it just puts me in the place, which is just great. Na otoku još uvijek živi dio obitelji koju su odmah pronašli. Bili su dirnuti susretom nakon toliko godina. No bilo je i neugodnih iznenađenja. Primjerice kad su saznali da stara kuća nije više u vlasništvu njihove obitelji. Because there's always kind of a dream that we would come back and stay Do something with the house. Yeah, do something and maybe retire there or spend some time there. So what's happened? we don't We're know. still not quite sure. We still don't know. There's conflicting stories about who owns it and who it got sold by. It was definitely sold to somebody else, but we're trying to figure out who was the person that the house, that the name was under.
No i Sam i Katie raduju se životu u Hrvatskoj. Ovdje će, kažu, provesti 2 godine. Kažu da uživaju u životu u novome gradu. Često odlaze na izlet po cijeloj Hrvatskoj. Posebno su oduševljeni morem. Sam je ovdje čak pronašao i bejsbol klub u kojem trenira. I've really pushed myself to join a team, and they speak in Croatian, and I'm forcing myself outside of my little comfort bubble, and it's been great. It's been one of the best experiences that I've ever had playing the game of baseball, and I've been doing it here in Zagreb, which is crazy because I tell people from the States that I'm playing baseball here, and they're like, "There's baseball here?" I like that it's a big city, but it really has a small town kind of feel. We don't know very many people here, and yet when we go downtown, we almost always see somebody that we know, which is just kind of crazy. I like how, most of what you want to do is kind of centralized. That part is really nice. I think the surrounding area is very beautiful. We came from an area that was more like a desert. It was much more dry, and here it's much more green and pretty. I like that a lot. 2 učitelja, 1 pas. Priča o povratku jedne obitelji u Hrvatsku nakon stoljeća provedenog u Americi. Tako su naslovili svoj internetski blog putem kojega dijele svoje novo iskustvo s obitelji i prijateljima. Kažu da im je Hrvatska snažna inspiracija, pa smo sigurni da će biti još priča koje će rado podijeliti s nama. Gost Slike Hrvatske je ravnatelj Hrvatske matice iseljenika, gospodin Marin Knezović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, vidjeli smo priču o obitelji, htio sam reći Knezović, naravno Mirković, koja se proteže kroz cijelo stoljeće. Izuzetna je priča. Znate li možda za nekakav sličan slučaj? Dobro. Takvih pojava ima i drugdje u Europi, ali moram naglasiti, to je zaista iznimka i ne možemo očekivati nekakvu veliki val povratka ljudi, pogotovo koji su se ukorijenili u svojim sredinama u Hrvatsku, ali i ovakvi primjeri predstavljaju određen znak nade i ukazuju u kolikoj mjeri je ta vezanost za Hrvatsku ukorijenjena usprkos tom dugom razdoblju te teritorijalne fizičke odvojenosti pojedinih osoba i pojedinih zajednica od matice domovine. Na vašim stranicama, među ostalim, piše kako vam je i zadaća olakšati povratak onima koji se odluče za to. Kako to konkretno činite? Mi imamo svoju pravnu službu i prvenstveno u neposrednom kontaktu sa iseljenicima. Naša zgrada u neposrednoj blizini koncertne dvorane Vatroslav Lisinski je dobro poznata našem iseljeništvu i oni se tamo osjećaju kao u svome domu. Dakle, mnogi su upoznati s radom naših zaposlenika, dolaze tamo na kavu, popričaju i u tom neposrednom susretu uvijek mi pronalazimo načine na kojim možemo pomoći. U krajnjoj liniji, zahvaljujući modernoj tehnologiji, uvijek je moguće putem elektronske pošte, telefonom ili na neki drugi način kontaktirati sa Hrvatskom maticom iseljenika. U zadnje vrijeme radimo određene aktivnosti koje idu za time posebno privlačenju ulaganja, ljudi koji imaju određene ideje, investicije u Hrvatsku. Oni se u bilo koje doba dana i noći mogu obratiti matici, mi ćemo im izaći u susret. Dakle, odvesti ih do potrebnih državnih institucija, na taj način pomoći. U tome ćemo biti susretljivi koliko god bude to moguće. Zašto je onda, po vašem mišljenju, stav povratnika ipak negativan? Znamo i za mnoge slučajeve da nakon 10-12 godina provedenih u Hrvatskoj, mnogi opet uzmu kufer u ruke i vrate se u zemlje njihovog bivšeg stanovanja. Ljudi i određen dio iseljenika ima jednu sliku Hrvatske koja nema veze, koja nije imala puno veze sa hrvatskom stvarnošću. Dakle, idealizirali su je i onda je, kad se sukobite sa stvarnošću tranzicijske Hrvatske, to može biti jedno zaista šokantno iskustvo. S druge strane, često su se birokracija Hrvatske države, lokalnih zajednica ponašala, da se blago izrazim, ne fer prema tim ljudima. Dakle, postavljali su pred njima neopravdane birokratske prepreke i uvjeren sam da u novim prilikama
to više neće biti slučaj. Dakle, ako imate problema, posebno što se tiče pokretanja biznisa i slično, slobodno se javite matici, mi ćemo podići slušalice onih službi gdje je to potrebno i intervenirat ćemo na taj, ako je potrebno, i neposredan način. Mi to možemo učiniti. Je li raspolažete podatkom koliko danas u Hrvatskoj živi povratnika? To je teško reći jer se taj broj mijenja, mi zapravo ne znamo ni koliko uopće ima stanovnika na području Hrvatske, kamoli onda dakle da znamo koliki je broj povratnika, ne znamo koliko imamo glasača. Dakle, to je isto jedan od velikih problema same Hrvatske, mi statistički ne možemo pratiti ovih 4 milijuna stanovnika koliko ima u Hrvatskoj. Vi uz ovu funkciju obnašate još jednu među ostalim, a to je vi ste predsjednik Odbora za imenovanje trgova i ulica Grada Zagreba. Znamo da je 90-ih donešena odluka upravo tog odbora pod tadašnjim sazivom da se promijeni trg Maršala Tita i navodno je upravo sam pokojni predsjednik Tuđman zaustavio tu promjenu. Prošle godine pod vašim vodstvom jednoglasno je odbijena ideja, odnosno prijedlog je odbijen da se preimenuje taj trg. Da. Evo, vaš komentar, zbog čega ste odbili to? To je ono što je jedan dio iseljenika ne shvaća. U samom gradu Zagrebu ne postoji raspoloženje koje bi išlo tome u prilog. Čak i određene ankete koje su rađene pokazale su da je većina stanovnika Zagreba zato da se održi postojeće ime trga Maršala Tita na određenoj lokaciji. Postoji više od 60 godina i to jest predmet spora, nešto što se zaista može osporiti, ali s druge strane trebate uzeti u obzir da to je trg koji je posvećen određenoj osobi, ali u puno većoj mjeri određenom simbolu. U ovom slučaju vođi velikog dijela hrvatskog naroda u borbi protiv fašizma. Dakle, u tom smislu mi doživljavamo taj trg Maršala Tita. Mi ne dajemo ulice anđelima ni svecima. Čak i sveci su bili veliki grešnici, dakle i oni imali su svoje tamne strane. Sami ste sada potvrdili da su velike podjele oko tog pitanja, pa se možda nameće pitanje s obzirom na to da valja spriječavati, odnosno uklanjati podjele. Je li to vrijedno toga da se na taj način i dalje produbljuju? Pazite, iza toga, to sam siguran, postoji jedna vrsta političke manipulacije. Uvijek se to pitanje potiče pred izbore, bilo koje državne ili lokalne izbore. Dakle, to je sitno politikanstvo, da se razumijemo. Iza toga ne stoji, u to sam potpunosti siguran, jedan iskrena sućut prema žrtvama Titova režima. Dobro, na koncu, sada ste na čelu institucije koja brine o hrvatskim iseljenicima, koji su u velikoj većini prognani iz domovine upravo radi totalitarističkog režima kojem je Tito bio na čelu. Pa možda i iz tog... Pa ne bi se baš tako s vama složio. Mislim da je u prvom redu razlozi iseljeništva iz Hrvatske su ekonomske prirode. Činjenica je do 1965. godine do danas Hrvatska nije uspjela stvoriti dovoljan broj radnih mjesta za svoje stanovništvo. Dakle, od tada do danas mi smo jednostavno prisiljeni izvoziti svoju radnu snagu. I to učinimo i dan danas. I to je najveći problem Hrvatske. Činjenica da mi ne možemo stvoriti dovoljan broj radnih mjesta. I to je ono na čemu se trebamo koncentrirati. Kakav Tito? Dajte, molim vas, ostavite to na stranu. Vidite o čemu ja želim reći. Ajmo razgovarati o investicijama, ajmo razgovarati o ulaganjima, ajmo potaknuti ekonomski razvoj Hrvatske, ajmo stvoriti tu Hrvatsku koja konačno neće biti u prvom redu izvoznik ljudskog mesa, izvoznik ljudskog rada, nek postane dakle mjesto razvoja i postane mjesto useljavanja, ali to nikako nećemo moći ako se koncentriramo na osobu koja je umrla prije više od 30 godina. Dakle, ne mogu se više složiti nego što se slažem s vama. Upravo zato zašto ne maknemo to. Znate, dok je taj prijepor toliki, nije li to lakše? Zato što Hrvati u Hrvatskoj misle drugačije. U Zagrebu ste rekli? Da. Rekli ste u Zagrebu. Ali mislim i u dobrom dijelu Hrvatske. Mislim, da. Ne moramo se oko toga složiti. Idemo se vratiti na vaš mandat od 4 godine. Koja je vaša misija i vizija i za kraj razgovora vaša poruka hrvatskim iseljenicima? Moj prvi dojam, dakle, u ova 3 mjeseca koji sam stekao, jest da u toj politici prema Hrvatima izvan Hrvatske
ne postoji jedan konstantan strateški pristup. Ja bih volio da moja institucija, ja sam doprinese stvaranju jednog takvog pristupa. Dakle, jednog sustava, koji će, da se tako izrazim, samom ljeti, dakle, koji će bez obzira koja se vlast mijenjala, osigurati jednu razinu odnosa prema Hrvatima izvan Hrvatske. I vaša poruka hrvatskim iseljenicima koji među ostalim gledaju našu emisiju? Dakle, nemojte se bojati obratiti matici, pogotovo ako želite nešto uložiti, ako imate sredstva, ideje, bez obzira na postojeće razočarenja, javite se nama, javite se meni, učinit ćemo sve da se ta vaša ulaganja ostvari, da od toga i Hrvatska i vi ostvarimo jednu lijepu korist i da jednog dana Hrvatska prestane biti zemlja iz koje se ljudi masovno iseljavaju. Hvala što ste bili gost Slike Hrvatske. Molim. Gospođa je nešto stavila u kontejner. Ne, gospođa je nešto izvadila iz kontejnera. Ma zapravo, u stvari je stavila. Izvadila. Možda. Ako film vrtimo u jednom smjeru, ona je stavila, ako vrtimo u drugom smjeru, ona je izvadila. To je ona teza o vodi u čaši, da li je ona do pola puna ili do pola prazna. To vam je slika Hrvatske. Hrvatska je jedna od rijetkih, pa čak i jedina zemlja na svijetu čiji je nogometni dres prepoznatljiviji, planetarno popularniji i dizajnerski jači od same zastave. U današnjoj trećoj analizi dizajna države govorimo o zemlji koja je u dijametralno suprotnoj poziciji. Union Jack, zastava Velike Britanije, prerasla je samu državu, cijelo kraljevstvo. Postala je modni dodatak, detalj na mnogim predmetima, ne samo na odjeći. Njome se krase pogotovo mladi i oni koji na taj način žele biti u duhu mladih. Gospodine Ljubičiću, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Hvala. Evo, izvolite. Hvala lijepa. Prije same analize, molim vas kratku povijest. Kako je zapravo nastao dizajn britanske zastave? Pa to je jako banalno. Radi se o tome da Škotska ima plavu zastavu sa dijagonalnim prekriženjem, da Engleska ima bijelu zastavu sa crvenim prekriženjem i da su njih dva stavljeni jedno preko drugoga i da zapravo je tu nastao takozvani Union Jack ili današnja Great Britain, britanska zastava. Neki zlobnici kažu i da to prekrižimo križ u nekakvom kontekstu religije. Ovako, ja ću reći da smo ovdje već razgovarali o jednom križu koji je švicarski, koji je, vidite, zaseban zato što je na neki način stvoren od kvadrata, dakle radi se o 5 kvadrata koji formiraju križ. Takozvane skandinavske zemlje, ja sam izdvojio već, to je Danska, među njima možda najbolji primjer, ali i Great Britain, odnosno Engleska, ima križ. Evo, ja ću se sada poslužiti jednim ženskim rekvizitom i pokazati zapravo kako to izgleda. Dakle, radi se o tome da je to jedna linija, druga linija i to je sada Engleska. Ali sada kad se to još jedan put prekriži, zapravo onda nastaje Britanija. Anegdotski rečeno, a možda i stvarno, Henrik VIII je zapravo prekrižio križ. Na neki način, zato što je papi otkazao poslušnost, odnosno odvojio se od Vatikana jer mu je trebala nova supruga i onda on, da bi uspio se rastaviti od one ranije, je napravio taj potez, tako da danas oni zapravo ne pripadaju Rimokatoličkoj crkvi. Donijeli ste nam puno rekvizita, idemo ih redom pokazati. Pa evo, prilikom ovog dolaska malo ste me iznenadili, stavili ste jedan tepih da ja obrišem noge i on je zaista, vidite, u raznim bojama, ali taj grafizam je toliko prepoznatljiv da promjena boja uopće ništa ne znači. No, to je bilo brisanje nogu. Ja ću sad izgledati nešto čime se briše lice. Dakle, radi se o salvijeti. Običnoj salvijeti koja može biti i velika i mala i kojom se, evo, možemo obrisati. Evo, recimo, jedna neobična razglednica koja je vrlo, vrlo velika, koja, eto, kao predstavlja London. To je onaj čuveni bridge, London Bridge. Međutim, zapravo se u oba slučaja nalazi ta Union Jack zastava, koja zapravo je dominantna u tom smislu. Od traga možete napisati što želite. Neizostavni čaj engleski? Da.
Ovo je opet predstavljanje Londona, dakle imate Londonu značajne objekte Londona, ali zapravo sam poklopac, a ovo su serija čajeva koju možete kupiti u Londonu. Evo ga, i sam čaj ima tu Union Jack malu zastavicu. Dakle, rekli smo, ona je od onog brisača do ovog, mi bi se zapanjili kada bi se recimo naš dizajn, službeni našao u toj poziciji da se, o njega brišu noge. A međutim, oni zapravo time hoće potencirati, odnosno on je toliko distribuiran da zapravo je on jednako vrijedan svugdje. Jer se gleda vizual, a ne njegova uloga u tom smislu. Evo, spomenuli smo mlade. Ovo su neizostavni dijelovi outfita, kako bismo rekli, mladih danas, pa i na zagrebačkim ulicama. Da, vrlo zanimljivo. Tajice. Vrlo zanimljivo. Relativno lijepo, dakle vrlo je šareno. Dakle, rekao bih zapravo da je njihova zastava u stvari dosta neuredna, zbog toga što ima ta dva prekriženja, ali je zato izdvojiva, jako izdvojiva. I ovo nam je, mislim, zadnja priča o križu. Ovdje križ završavamo, pa ćemo preći na druge primjere. Evo i jedne od torbi, dakle torba je mogla biti i bez toga, ali ona se veže i za rock scenu i tako. Dakle, oni su tu važni. Pa Hrvatska u odnosu na Britaniju možda je najusporedivija u situaciji repa od aviona, naime British Airways i Croatia Airline, kad se nađu skupa, a nađu se naravno na istoj pisti, onda se zapravo vidi koliko je naš izražajniji primjer od njihovoga. Usput, oni su jedno vrijeme pokušali, pošto su oni na neki način svjetska sila, raditi na repu aviona i razne destinacije poput Afrike, Amerike, Azije i tako dalje, ali su onda odustali i vratili se opet tom svom Union Jacku. Ali kažem, ponavljam, zapravo radi se o tome da je naš primjer daleko jači i on zapravo pokazuje kakva bi snaga bila kod nas kada bi mi to provodili u svemu, pa čak i u otiračima. Hvala vam što ste bili gost Slike Hrvatske. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Pratite nas na našim portalima, pišite nam na naše e-adrese. Opraštamo se od vas u nadi da ćemo se elegantno, dostojno i pravedno riješiti inozemnog duga i sa zastavama trobojnih naizmjeničnih kvadrata krenuti ususret novoj, pravednijoj i svjetlijoj budućnosti u kojoj će i malo dijete, kako u Hrvatskoj, tako i u cijelome svijetu znati da ste i vi, dragi Hrvati diljem svijeta, slika Hrvatske i da bez vas ona jednostavno nije potpuna. Doviđenja.